Karač, vi ste imali zapaženu igračku karijeru, pa me zanima ta jedna usporedba tadašnjeg nogometa što se igrao i današnjeg nogometa, jer vi ste nakon znači, tih igračkih početaka u Ivankovu, u Munčar, u Bedema, igrali za Osijek i za Hajduk onih predratnih godina, nakon toga ste imali zapaženu karijeru u Brižu, čini mi se skupa sa Jerkom Tikurićem i Joskom Veberom, pa može jedna usporedba. Pa između sadašnjeg i prijašnjeg nogometa, pa sigurno kudi kamo je nešto reći teže bilo doći do jednog nivoa, kao što sada mnogi igrači, ipak smo živjeli u nešto reći jednoj većoj državi, gdje je vrlo teško bilo doći do prve lige, jer ipak je na neki način kvantitet bio vrlo veliki, ali sada ipak nakon raspada te države, ipak je lakše na neki način doći do vrha karijere u svojim državama, kako u Hrvatskoj, prvenstveno zato što sam upoznat sa Hrvatskom, ali sigurno da se igra nogomet sada brži, moderniji, više na neki način se testira na snazi, na brzini, jer prijašnji igrači su na neki način imali puno prostora, sporiji ritam igre, prenos, ali vrlo teško je na neki način usporediti nogomet prije 25 godina i sada svako vrijeme nosi neke svoje specifičnosti, neke nove promjene i sigurno da ovi dečki trebaju biti sretni da su u nogometu i da se bave najljepšim sportskim stvarima svijeta. U toj igračkoj karijeri bilo je sigurno i velikih utakmica, imao nekakva posebna sjećanja? Pa dobro, sigurno da se sjećam kada sam igrao sa Osijekom protiv Čelika, kada sam 5-0 pobjedili, kada sam zabio gol sa 45 metara. Sigurno se sjećam utakmice u 10. jutra kada sam dao Partizanu 2 gola, kada sam dao Dinamo gol, kada sam dao Crvenoj zvijezdi, jer to su ipak derbi posebne utakmice. Međutim, isto tako se sjećam da sam igrao sa mnogim igračima, poznatim od Davora Šukera, Galina Bokšića, Roberta Jarnija, Igora Štinca, pa je do jednoga Kuga Sančeza, ovdje sam izrupao u Austriji u Linci, inače je poznat meksički napadač koji je uvijek nakon zgoditka u Real Madridu radio sa Asalto. Igrao u vremenu Emilija Butragenja, bili su strašni tandem. Danas Hev Zrinskom imate tandem Steve Nikolić, ima crno, mnogi kažu da je to možda najbolji jedan tandem u Bosni i Hercegovini. Pa isto, Stevo Nikolić je već dokazan i prije nego što je došao u Hrvatski školski klub Zrinski, kao jedan killer, jedan strijevac gdje ne oprašta puno kada dolazi u šansu da Bog mu je dao, a i sa svojim radom i sa svojim karakterom, sa jednim življenjem za nogomet i gdje on živi od nogometa, znači uvijek je koncentriran kako i na utakmici, tako i na treningu, a mislim da je i u životu tako. Ivan Crnov sigurno sa jednim posebnim osjećajem za kombinatoriku, sa mekoćom primanja, sa tehničkim elementima, sa predviđanjima gdje će lopta doći, ali sigurno da Ivan Crnov ima još veliki prostor za jedan napredak, ipak je on mlađi. Međutim, ja ne bih samo njih te dvojice spomenio, najbitnija je stvar, ono što smo mi napravili, a to je na neki način najveći uspjeh jednog trenera, jednu kvalitetnu svlačionicu, gdje 25 igrača razmišljaju na isti način, bilo tko da igra od prve minute do 90. ili koji ne igra, i to je najteži i najkompleksniji posao za trenera i mislim da je to zasluga kako mojih kolega stručnog stožera gospodina Cvetanovića, Ivankovića, prijašnjeg Vasilja, trenera vratara, sada gospodina Kulagića, gospodina Damira Crnca, mojih fizioterapeuta, pa ljudi iz uprave, a sigurno najveći dio su pokazali igrači sa svojim jednim karakterom koji su po mnogo puta sada pokazali, a isto tako uprava je dala svoj dio, međutim još uvijek ima prostora za napredak. Što se tiče igrača iz drugih BH klubova, ima neki nogometaš koji se cijenite, ili neko tih mlađih igrača koga ste zapazili kroz vođenje utakmica i gledanje? Pa dobro, utakmica drugih klubova. Ja kad sam dolazio u Hrvatski športski klub Zrinski, pošto sam bio radio prije u NK Širokom, znao sam najviše te igrače iz Širokog Brijega. Meni je bila posebna želja da dobijem malog Marija Tvesića, Maču, što ga zovu. Međutim, on je otišao u Split. Želio sam na neki način Antu Pinjuka, međutim, ta mi se želja nije ostvarila. A sada, koje bi igrače iz nekih klubova, sigurno da mi se
sviđa desni bočni ili lijevi bočni iz željezničara Stanić, koji je nažalost sada povređen. Vrlo kvalitetne partije široko bježani Tović. Prizenta široko bijega ima veliki broj igrača, da bi mogao birati. Volio bi Dinu Čorića, volio bi Zakarića. A najviše ovdje volio Zvonimira Kožulja, jer njega sam i trenirao kao mladinca, kao juniorca. I već je pokazivao onda jedan ogroman ekstra talenat i ja mu želim dalji napredak u karijeri, osim da zataji na ovoj sljedećoj utakmici protiv Zrinjskog. Dobro, evo još ću vas pitati na usporedba HNL-a i Lige Bosne i Hercegovine, jer kada ćemo protiv Bijega i Zrinjskog, vi ste puno tih klubova HNL-u vodili, znači počeli ste od 2000. kao trener Zagreba, bili ste trener Masonije, mislim kako stane Beluko, Cibali, Osijek, Šibenik, ne znam jesam se sjetio svih tih prvoligaških klubova gdje ste u Hrvatskoj radili, neka mi opet stvari ako sam nekoga zaboravio, pa može taj jedan uspored. Pa dobro, sigurno da je u Hrvatskoj infrastruktura daleko ispred Bosni i Hercegovine. Znači od samih stadiona do terena, do rasvjete, do lakšeg dolaska zbog autocesta i svega toga. Sigurno da je Dinamo neprekosno ven. Hvala dragom Bogu da mu se Rijeka primiče, da nije ipak jedan totalni, na neki način, favorit u hrvatskom nogometu. Meni je žao što Hajduk godinama se muči, jer ipak kada je na neki način ne prevelika razlika u ekipama, još jedan iskorak i bolja kvaliteta za Hrvatsku ubili. Međutim, izvanredan je potez 10 klubova gdje se igra četvero kružno i to je sigurno jedan veliki minus u Bosni i Hercegovini. Ovo što sam naveo, znači vrlo slabi teren i infrastruktura. Međutim, isto tako za pohvalu je nogometni klub Široki Brijeg, Zrinjski, Sarajevo, Željezničar i Boras Banja Luka, gdje je ipak na neki način spram ovih ostalih klubova su u velikoj prednosti što se tiče samog nogometa. A mislim da su u Hrvatskoj igra tehnički dotiraniji nogomet, ipak su kvalitetni na neki način igrači, ali ovdje se igra kudi kamo, neću reći, žešći nogomet, borbeniji nogomet, neizvjesniji nogomet i nikad ne možete garantirati ako niste 100% koncentrirani da ćete sigurno pobijediti. Puno više izjednačenijih klubova u Bosni i Hercegovini ima nego u Hrvatskoj. Uglavnom, zagovorili ste smanjenja liga. Absolutno, to bi najbolje bilo za BH nogomet. List ipak 10 do 12 klubova, jedna neće već kvaliteta bi se na neki način sudila i sada bi vi imali, ako bi se igralo trokružno ili četvrokružno, malo ne, svaku drugu utakmicu na domaćem terenu imao bi derbi, jel? Četvrt puta bi igrao Široki sa Zrinjskim, Zrinjski sa Sarajevom, Široki sa Željom i tako, i to bi bilo ipak na neki način još veći interes, a najbitniji detalj kvaliteta bi na neki način ipak došla više do igra. Evo na kraju još samo prognoza rezultata, utakmice protiv Širokog Brijega, će li biti 1-1 protiv Sarajeva ili 3-2 kao u prošloj utakmici? Pa jeste, derbi je ideja, ja bih samo rekao ovo, ja uvijek govorim, kao kada igramo na domaćem terenu pod Bijelim Brijegom, nema favorita kada igramo protiv Širokog Brijega, znači sva tri rezultata su moguća, ali isto tako da igramo u Širokom Brijegu, isto ne može se reći da bi Široki bio favorit. Znači, meni isto igrati utakmice derbije, na domaćem terenu ili na bosanskom terenu, sva tri moguća rezultata su moguća, evo, to će biti jedna inspiracija, jedna koncentracija, jedno nadahnuće pojedinog igrača, što vjerujem i očekujem od mojih igrača bez obzira na ove probleme koje sam malo politički odgovorili, ne. Ili ste konkretan odgovor, ipak ćete reći rezultat. Pa normalno da bi ja želio i volio bi da pobijedi Zrinjski, ali opet vam kažem, u derbiju nema favorita, sve je moguće, ali želim i vjerujem da će mi se na kraju radovati stvari. U svakom slučaju, puno sreće i puno sreće. Hvala vam. Hvala vam.